Dugo očekivani projekt uskoro će ugledati svjetlo dana. Za već 20 dana počinju radovi na izgradnji istočne tribine Marsoninog stadiona. Glavna tribina, znači istočna tribina stadiona kraj Save, koja će imati negdje oko 900 sjedećih mjesta. I u toj tribini imamo tribinu za pomoćno igralište, gdje će naši najmlađi, ali isto tako i stariji igrači trenirati. To je pomoć igralište gdje je negdje oko 300 sjedećih mjesta. Nova tribina s kajakanu klubom tvorit će jednu cjelinu koja će ujedno biti okvir budućeg pomoćnog terena. Prošle godine smo ovdje imali gospodina Šukera kao predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza koji je obećao suradnju sa gradom Slavonskim Brodom. Mi ćemo pripremiti podlogu, oni bi trebali postaviti umjetnu podlogu na pomoćne terene i na taj način stvoriti uvjete da se može praktično trenirati 24 sata kroz cijelu godinu. Nastavak je to do sadašnjih radova na stadionu. Kako najavljuju predstavnice tvrtke izvođača radova, ovaj projekt početak je poboljšanja materijalnih uvjeta te pripreme Marsonije za prvu ligu. Ističu i kako je ulaganje u sport važno ulaganje u budućnost djece. Neće se odati hodanjima po virtijama, drogiranju i ne znam, ja vidite da je današnje vrijeme užas za djecu. Znači, sport je jedini nekakav po meni prozor u zdravu budućnost za tu djecu. Radovi na novoj tribini vrijede oko 8 milijuna i 100 tisuća kuna, a pogled na teren daće već za 6 mjeseci.